mogli. Zanimljiv protest omladinskog pokreta Revolt, naime, protest kojim se želi ukazati na klimatske promjene i na posljedice koje one mogu izazvati ukoliko se ne bude reagovalo adekvatno. Sa mnom u društvu je Ana Marija Divković, aktivistica Revolta pokret. Evo, šta je primarni cilj ovakvog okupljanja? Zdravo, ovo okupljanje je zapravo globalni, u sklopu globalnog pokreta protesta za klimatske protiv klimatskih promjena. Prvi globalni protest je održan 15. marta, a ovo je drugi globalni protest. U prošlom minutu su preko 120 zemalja svijeta. Nadamo se da će naša doprinost uveliko povećati taj broj i da će sve veći broj mladih se priključiti u svim zemljama svijeta kako bismo poslali poruku vladajućim strukturama. Što se tiče samih klimatskih promjena i njihovih posljedica, za 12 godina UN predviđa da bi moglo doći do katastrofalnih promjena, pa je ujedno ovo i način da ukažete na tu činjenicu. Jeste, UN je rekao da imamo još 12 godina. Nakon tih 12 godina, ako nam temperatura preraste tih 1,5 stepeni Celzijusa u prosjeku ili maksimalno 2 stepena u prosjeku, doći do promjena koje čovjek više neće moći kontrolisati. To više neće biti promjene koje samo utječu na ljude, nego i na cijelu planetu Zemlju, jer istopće nam se led, nakon toga osjeća more koje je jako tamno i naravno ono bolje prima toplotu sunčevu i ta automatski će to utjecati na morski svijet i na sve ostalo. Znači to će biti jedan ogroman korak unazad za cijelu planetu Zemlju i automatski potpisujemo našu propast. Što se tiče samih protesta širom svijeta, mladi izlaze i studenti i srednjoškolci, ovdje nažalost nije takav odziv. Kako animirati mlade da se priključe ovakvim akcijama? Kako im objasniti da je to zapravo njihova budućnost? Pa ja mislim da mladi, posebno u Bosni i Hercegovini, ne znaju mnogo o klimatskim promjenama. To nije tema u kojoj se uči u školama. Ali meni ovo nije nikakav poraz. I Greta koja je sve ovo počela na prvim protestima, bila sama skroz. Nakon toga ljudi se počeli priključivati nakon što su ostali primijetili značaj tih protesta. Na prošlim protestima je učestvovalo 1,2 miliona mladih. Hoćete li nastaviti ovakva okupljanja? Da, naredni veliki protest su zakazani za 20. septembar, ali nadat ćemo se da u sklopu tog pokreta Fridays for Future organiziramo još nekog petka isto ovakvi protest. Hvala na gostovanju. Hvala vam. Iz omladinskog pokreta Revolt nadaju se da će se mladi i u Bosni i Hercegovini probuditi kako bi se priključili ovakvim akcijama i ukazali na klimatske promjene koje mogu imati itekako velike posljedice za čovječanstvo.